U organizaciji kulturno-umjetničkog društva Biser Velika Kladuša održan je 8. Međunarodni festival folklornih igara i pjesama Kud Biser 2017. U tradicionalnim nošnjama koje svjedoče o jednoj kulturi i tradiciji, učesnici su prodefilovali ulicama Velike Kladuše, zajedno zaplesali te fotografijama zabilježili uspomene na jedno lijepo druženje. Oduševljenje nisu krili niti prolaznici koji su zastajali i pogledima ispraćali simboli jedne generacije. Nakon zajedničkog defilea gdje su ponosno predstavili svoju nošnju, zaljubljenici u tradiciju i folklor, nastavili su put prema gradskoj sportskoj dvorani gdje se održao centralni događaj. Dobrodošli su učesnicima ovogodišnje međunarodne smotre folklornih igara i pjesama. Publici je poželjela predsjednica Kuda Biser Jagoda Ramić. Večeras prisustvujemo 8. Međunarodnom festivalu folklornih igara i pjesama Kud Biser 2017. Od gostiju odazvali su nam se gosti iz Republike Hrvatske, to je kulturno-umjetničko društvo iz Dugog Sela i imamo kulturno-umjetničko društvo Polugarje, također iz Republike Hrvatske. Iz Bosne i Hercegovine smo dobili kulturno-umjetničko društvo Sehara iz Sazina, kulturno-umjetničko društvo Stari grad iz Bosanske Krupe i kulturno-umjetničko društvo Rahići iz Gornji Rahića. Ima dosta učesnika, priredili smo jedan dobar ručak za sve, poslije toga je bila parada gradom, a sad očekujemo i početak oficijalnog dijela, odnosno izvođenja koreografija zbog čega je ovaj festival i napravljen. Znači, idemo upoznati se s nečim novim, sa novom kulturom, sa novom tradicijom, a isto tako pokazati i svoj. Ja se zahvaljujem svim svojim učesnicima koji su se odazvali na ovaj festival. Zahvaljujem se roditeljima svojih članova jer su se podobrano potrudili da se ovaj festival održi, a isto tako se zahvaljujem i svim gledaocima koji su došli, znači stanovnicima grada Velika Kladuša. Pored domaćina svoje plesne sposobnosti publici su prikazali učesnici iz Bosne i Hercegovine kao i gosti iz susjedne Republike Hrvatske. Svi su imali riječi hvale za samu organizaciju. Neki od njih su po prvi put u Velikoj Kladuši, gdje, kako kažu, istinski uživaju. Ja sam koreograf Kuda Stari grad Azra Kurtović. Kulturno-umjetničko društvo Stari grad iz Bosanske Krupe osnovano je 2010. godine, što znači 7. godina postojanja. Prvi put smo na festivalu u Velikoj Kladuši, zahvaljujemo se organizatoru Kudu Biser iz Velike Kladuše. Naš je došlo sa dvije koreografije gdje ćemo predstaviti i Leskovačke igre i Bosanske igre. Dolazimo iz Zarevarskog Brestovca, kulturno-umjetničko društvo smo Polugarje, općina Končanica, stiglo nas je 13 članova, u Kladuši nam je bilo vrlo lijepo. Imali smo lijepi doček, znači evo, nadam se da ćemo krenuti u suradnju, već treća godina kako nas pozivaju, nažalost radi smrtnog slučaja nismo uspjeli do sad se odazvati. Večeras ćemo se predstaviti sa Dugim i kratkim Bećarcem te Svatovcem, kolima Đutura i Poskočica. Ja sam Enes Karolić, predsjednik sam Bošnjačkog kulturno-umjetničkog društva Gornji Rahić iz Brčkog distrikta. Bili smo i prošle godine ovdje, evo i danas smo predivno ono lijepo u ovoj vašoj lijepoj Velikoj Kladuši. Lijepo je bilo obići u defileu ovaj grad. Danas ćemo se predstaviti sa bošnjačkim igrama. Naša mlađa postava danas će izvesti, znači, bošnjačke igre. Nadam se da će ova publika biti zadovoljna našim nastupom. Ja sam Ivka Dajaković, voditeljica Kuda Rodna Gruda iz Dugog Sela. U Kladuši smo prvi put, hvala lijepa na pozivu. Krasno je, divan je grad. Večeras ćemo se predstaviti sa dvije točke, sa hrvatsko-kurskim plesom i sa točkom Bosanske Posavine Ples Hrvata. Hvala još jednom. Evo, zabavimo se, pjevajmo, igrajmo i drugo nas ništa ne treba zanimati. Moje ime je Bajramović Jelma, večeras sam ovdje ispred kulturno-umjetničkog društva Sehara Donja Koprivna Cazin. Čast nam je i zadovoljstvo da smo uzeli učešće na 8. Međunarodnom festivalu u Kladuši. Ovom putem se zahvaljujem našim domaćinima jer smo zaista
zaista fascinirani dočekom i svom organizacijom. Večeras izvodimo koreografiju Sarajevske igre pod vođstvom koreografa Bajramović Elmi, a predsjednik našeg udruženja je Umjerčević Ibrahim. Cilj ovakvih manifestacija jeste upravo da se zabavimo, plešemo, igramo i družimo se, tako da ovakve manifestacije treba nastavljati i organizirati u buduće. Hvala od srca još jednom. Publika je imala priliku uživati u raznovrsnim folklornim nastupima i koreografijama koje predstavljaju simbol i tradiciju jednog naroda, što je nagradila aplauzima. Kulturno-umjetničko društvo Biser Velika Kladuša osnovano je 14. aprila 2006. godine. Osim što već 11 godina čuvaju tradiciju od zaborava, na nastupe nose lijepu sliku i poruke iz Velike Kladuše gdje prezentiraju njen kulturni identitet.